koordinaciju za gospodarstvo, naravno i čeka nas burna jesen, rezultati vlade i sve što smo do sad napravili su izvrsni. To smo naravno i predsjednik vlade i ja apostrofirali i naravno najavili da nastavljamo dalje u pripremi i mjera i poreznog rasterećenja i čitavog niza stvari koje će vlada, s kojim će vlada izaći naravno prije jeseni. Tako da to je bilo pozitivno i dobro. A pa što je to predsjednik vlade, ili se bojite te jeseni? Kažu neka teža jesen da će biti. Čute, mi smo već uglali na sve izazove i probleme, ne bojimo se ničega. Kad bi se bojali, ne bi onda trebali ni obnašati ove funkcije, tako da strahu tu nema mjesta. Moramo se uloviti u koštac i sa svim time i to je to. A hoće li biti poreznih rasterećenja, kaže ministar financija, budući? Pa ja moram sjest s njime, nisam pratio danas što je on govorio, nisam, ja budući vam iskren, nisam s njime ni sjeo. Kad bude imenovan sutra, onda ćemo sjesti i vidjeti zapravo koje su njegove zamisli, njega i njegovog tima i naravno zajedno onda s predsjednikom vlade i čitavim ekonomskim timom sve to skupa prodiskutirati i donijeti najbolje odluke. Šta ćete vi prvo napraviti kao potpredsjednik za gospodarstvo? Prvo što moram sutra biti izglasan, a onda ću utorak podržati koordinaciju za gospodarstvo. Mislim se aktivno uključiti kao potpredsjednik vlade u vođenju tih koordinacija. Vjerojatno će u ponedjeljak biti tema goriva, tako da evo. Aktivno ću se uključiti u tome, prolazi u 14 dana. A nije vam to puno, imate veliko resor prometa? Dobro, puno mislim. Imam dobre državne tajnike pa ću malo njih više upregnuti u resoru, ali mislim dalje naravno resor je velik, ima puno problema, tako da, dobro. O kojoj temi se razmišlja, vidimo evo neke druge zemlje oko nas, već imaju jasne mjere koje će biti, a mi ni naznaka? Ima naznaka, ne, nije tako, nije nam, mi još to ne komuniciramo, tako smo odlučili, radimo na tome, raspravljamo, o tome se već duže vremena govori, pa čak i prije mog dolaska, tako da, evo, budite bez brige, sve će na vrijeme biti. Možemo bilo stalo? Pa možemo. Turistička sezona je jako dobra, financijski pokazatelji su jako dobri i na autocestama i broj fiskaliziranih računa, tako da stvaramo zalihu i stvaramo da budemo otporni za jesen, tako da mislim da građani ne trebaju zabrinuti.